Za sigurnost ste primijetili kako se u posljednje vrijeme puno govori o sigurnosti na prometnicama. Razlog tomu je povećan broj prekršaja i prometnih nesreća zadnjih tjedana, no ako se promatra razdoblje od 9 mjeseci ove i 2014. godine, podaci su gotovo istovjetni. U 9 mjeseci ove godine na području policijske uprave na našim prometnicama dogodilo se 753 prometnih nesreća. To je isti broj prometnih nesreća kao i za 9 mjeseci prošle godine. U ovim prometnim nesrećama ove godine 5 osoba je poginulo, prošle godine 4, dakle za jednu osobu više u odnosu na prošlu godinu. Smanjen je broj prometnih nesreća s teško ozlijeđenim osobama za 24,14%, dok je povećan broj prometnih nesreća s lakše ozlijeđenim osobama za 26,71%. Prometne nesreće s poginulim osobama dogodile su se u različitim danima u tjednu, u različitim vremenima u danu. Riječ je o pojedinačnim nasumičnim događajima koje je teško predvidjeti ili utjecati preventivnim mjerama. Konstantno se bilježi velik broj, odnosno opadanje smrtnog stradavanja osoba u prometnim nesrećama. 2011. smrtno je stradalo 29 osoba u prometu, 2012. smrtno je stradalo 18 osoba, 2013. smrtno je stradalo 15 osoba, 2014. 9 osoba i u 9 mjeseci ove godine 5 osoba. Ono što nikako nije dobro je povećani broj prekršaja. U 9 mjeseci ove godine utvrđeno je 20.000 raznih prekršaja, što je za 12,7% više u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Od toga prednjače brzine, dakle najviše je utvrđeno nepropisnih brzina, 9.778 takvih prekršaja, što je za 13% više u odnosu na prošlu godinu. Nadalje, drugi direktan uzročnik teških prometnih nesreća je alkohol. Utvrđeno je 959 takvih prekršaja, što je za 6,26% manje u odnosu na 9 mjeseci prošle godine. Nadalje, po brojnosti prednjači nekorištenje sigurnosnog pojasa. Utvrđeno je 1712 takvih prekršaja. Policijski službenici će i nadalje planirati i ciljeno provoditi aktivnosti u području prometa te poduzimati neophodne mjere u cilju osiguranja što veće sigurnosti u cestovnom prometu. Pri tome će se pozornost usmjeriti prema sva tri čimbenika koji mogu utjecati na stanje sigurnosti u cestovnom prometu, prema vozačima, vozilima i prometnoj infrastrukturi.